podaci Državnog zavoda za statistiku u pogledu stope inflacije. Ono što je ispred ministarstva, državni tajnik gospodin Bujanović također danas ovdje, ja možemo sa zadovoljstvom zapravo izraziti da prema ovim podacima preliminarno vidimo daljnji trend usporavanja stope inflacije, dakle 4,5% u prosincu, dakle ako usporedimo s prosincem 2022. godine. Drugi također dobar podatak ako usporedimo na mjesečnoj razini, dakle studeni 2023. prosinac 2023. pad od 0,5%, odnosno studeno smo imali 4,7, sad imamo 4,5%. Također jedan zanimljiv podatak ako pogledamo zemlje Europske unije unutar eurozone, dakle 9 zemalja ima pad stope inflacije, među tih 9 zemalja također je i Republika Hrvatska. Ovo samo pokazuje, dakle, taj trend pada stope inflacije koje sada već možemo gledati od kraja 2022. godine, dakle iz prosinca, konstantan usporavanje, konstantan pad stope inflacije, nešto što zapravo pokazuje da oni svi paketi pomoći Vlade Republike Hrvatske koji su u glavnini bili naglašeni da bi išli štititi standard građana i upravo da bi usporili pad inflacije, apsolutno daje rezultate. U konačnici ovi podaci, preliminarni podaci Državnog zavoda za statistiku to pokazuju. U 2024. godinu Republika Hrvatska je među tri zemlje s najnižom stopom inflacije, a ako gledamo prognoze na Europske komisije za 2025. prognoza je dakle da će ta stopa, gledajući sve zemlje Europske unije, biti upravo u Republici Hrvatskoj najniža. Prema tome pokazuje konzistentnu politiku ove vlade da daje rezultate, to se vidi na ovim preliminarnim rezultatima Državnog zavoda za statistiku. Ja mislim da i ovo danas, ako gledamo i ovaj mjesečni podatak, odnosno razliku studeni prosinac, dakle pad 0,5% jasno pokazuje da se trend inflacije, da idemo dakle u dobrom smjeru. I ono što je možda interesantno, obzirom da se radi o mjesecu prosincu kada je zapravo intenzivira se i potrošnja i kupnja i kada najčešće zapravo dolazi do podizanja potrošačkih cijena, unatoč tome i ovom mjesecu zapravo u odnosu na studeni imamo zapravo pad od 0,5%, što sad također mislim je dobro. Dobro, ali trend i pokazuje također da kada gledate podatke iz eurozone, da su poskupljenja u prosincu u Hrvatskoj dalje među najvećima u eurozoni. Dakle, ja ću ponoviti ono što sam rekao, namjerno sam to i naglasio, ako gledate zemlje Europske unije koje su u eurozoni, dakle i pad stope inflacije, dakle Republika Hrvatska je u 9 zemalja gdje stopa inflacije pada. Prema tome, ja mislim da je to također jedan dobar pokazatelj, jedan dobar podatak.